Pravnog fakulteta sveučilišta u Zagrebu. Vrlo ću kratko iznijeti samo par stvari o kojima smo govorili. Dakle, na krilima istraživanja studentskog zbora sveučilišta u Zagrebu, gdje je na 16.000 ispitanika preko 63% studenata je reklo da se protivi uvođenju COVID potvrda. Na krilima toga mislim da imamo legitimitet govoriti protiv COVID potvrda, prvenstveno zato što one predstavljaju isključivo prisilu na cijepljenje. Postoji dvostruka diskriminacija gdje profesori koji imaju ugovor o radu, njima se plaća ovoga testiranje, studentima koji imaju ugovor o studiranju se ne plaća, iako trebalo bi, zato što je to sad novi uvjet koji je postavljen da bi ljudi mogli završiti uopće fakultet. Mjere su velikim dijelom, ja bih rekao, upitne legalnosti. Dekani donose mjere bez fakultetskih vijeća, donose ih samostalno, kako i se njima prohtije. Na svakom fakultetu su mjere potpuno drugačije, a radi se o istoj populaciji koja se druži izvan fakulteta. Dakle, nema nikakvu epidemiološku svrhu. Tako da, jedino što radi je da diskriminira i da ljudi moraju trošiti novce i izlagati se medicinskim postupcima. I tu unutar populacije koja je gotovo uopće nije problematična što se tiče COVID-a. Dakle, imali smo zadnje dvije godine, prema podacima HZJZ-a, 27 čini mi se umrlih, mlađih od 30 godina. U Zagrebu ja bih se htio prije svega zahvaliti svom dekanu što mi je omogućio da posjetim policijsku postaju Trešnjevka, prijavivši me i pokušajući, ne mogu to shvatiti na drugi način osim pokušaja zastrašivanja studenata. Ono što pokušavaju jest segregirati nas i podijeliti nas, ali ono kako ja vidim ovu situaciju to je da im to baš ne uspijeva, već da se studenti ujedinjuju sa svih sastavnica sveučilišta, ali i ostalih visokih učilišta, kako na razini Zagreba, tako i na razini Republike Hrvatske. Te studenti zasigurno po ovom pitanju neće ostati indisponirani. Eto, toliko. Ja sam Stjepan Bajić sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Nadovezao bih se na kolegu sa Pravnog fakulteta o diskriminaciji nas studenata. Znači, osim po zdravstvenoj osnovi, nas se dvostruko diskriminira. To jest, osim u zdravstvenu osnovu, tu je i financijska podloga. Mi smo uskraćeni na slobodno kretanje, na slobodno studiranje. Neki od nas studenata nemamo tu financijsku mogućnost da platimo sebi test i da odemo, recimo, na kolokvij, na predavanje. Ja sam, evo, osobno danas morao također platiti test da uđemo ovdje u Sabor. I nije mi nitko još rekao jasno hoće li mi ti troškovi biti refundirani. Ja dajem samo ovo kao primjer s kakvim se mi sve problemima kao studenti iz dana u dan suočavamo. I evo, stvarno molim nadležne da mi se refundiraju troškovi testiranja za moj današnji ulazak u predstavničko tijelo, koje ja osjećam kao mjesto gdje imamo šansu prikazati probleme studentske populacije. Nadalje, mi smo kao studenti okupljeni oko neformalne inicijative Studenti za slobodu izbora. Ne mislimo da su cijepljeni problem necijepljeni. Nitko ovdje nije problem. Problem su jedino političke odluke, ne epidemiološke, nego političke odluke koje dijele populaciju i rade razdor u društvu. Mi smo protiv COVID potvrda. Smatramo da su neučinkovite i dapače štetne po zdravlje nacije.